Uskrsna poruka provincijala Hercegovačke Franjevačke provincije fra Joze Grbeša. Dragi prijatelji, svjetlo je život. U svjetlu vidimo. Život počinje kada sunce dotakne zemlju. Da, svjetlo daruje život. Taj doticaj snage i ljepote stvara život. Bez svjetla smo u tami. Tama nas čini izgubljenima jer ne znamo kamo ćemo i uplašenima jer strah ne vidi. Stoga smo pozvani stalno kretati se od tame prema svjetlu, od straha prema ljubavi. Živjeti znači mijenjati se, a biti savršen znači često se mijenjati. Tako mijena razumije posljednje poglavlje promjene života. Taj rast je dokaz veličanstvenosti života. Uskrs. Kristov uskrs. Neka nam pomogne doživjeti to putovanje prema svom uskrsu, bez straha. Da u ove dane više spoznajemo da se ne treba bojati da će naš život doći kraju, već živjeti znajući da će imati svoj novi početak. Uskrs je doista početak. Vjerom to znamo, ljubavlju to živimo. Taj smisao je u ljubavi koja se ne boji. Nikada se ne boji. Amor omnia vincit. Stoga je Uskrs naš najosobniji blagdan. Blagdan naše sudbine koja se ne boji, nego živi u nadi da će život nastaviti svoj put prema uskrsnuću. Sretan vam i blagoslovljen Uskrs.